Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Ministar Božinović posjetio Krapinsko-zagorsku županiju uslijed vremenskih nepogoda. Tu su isto problemi, dakle, na 9 županijskih cesta. Održana konferencija Invest in Zagorje u Krapini. Uvjeren sam da ćemo polučiti odličan rezultat. Kako je jedan župni listić ostavio mrlju na suradnji Župe Brdovec i same općine. To nije novac koji smo mi potrošili, nego je novac koji je planiran za obnovu crkve. Gojku Šušku posthumno dodijeljeno priznanje junak Domovinskog rata. I mi sami vidimo da ljudi pomalo zaboravljaju, a mi hrvatski branitelji ne zaboravljamo. Potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović posjetio je Krapinsko-zagorsku županiju. Hrvatsko Zagorje, poput većine Hrvatske, pogodile su vremenske nepogode, a u Krapini se susreo sa županom, krapinskim gradonačelnikom i županijskim žurnim službama. Prilikom njihova susreta načelnik stožera civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije Stjepan Skuliber izvijestio je potpredsjednika vlade Davora Božinovića o brojnim štetama na području županije koje su proteklih dana izazvale obilne padaline. Mogu reći da su se aktivirala 5 novih klizišta na županijskim cestama, dakle dobili smo od naše županijske uprave za ceste podatke, isto tako u koordinaciji sa svim našim načelnicima i gradonačelnicima 52 nova klizišta na nerazvrstanim cestama u našoj županiji, dakle ogromna brojka koja je tu. Isto tako što se tiče županijske uprave za ceste, imamo podatke da na 3 gradilišta, znate da imamo u tijeku evo mnoga gradilišta u našoj županiji, su isto nastala oštećenja, evo znamo u Donjoj Stubici da je drveni most koji je privremeno bio sagrađen da ga je bujica odnijela i tu su isto problemi, dakle na 9 županijskih cesta. Ono što ću ja reći da se pokazalo da su naše službe izuzetno dobro koordinirane, obučene, uvježbane i da su odradile sjajan posao. Da isto tako možemo konstatirati da se stanje polagano smiruje na području Krapinsko-zagorske županije, da su svi vodotoci u opadanju. Potpredsjednik vlade pohvalio je efikasnost žurnih službi koje su doprinijele da ne bude ljudskih žrtava, te napomenuo da je teren u Krapinsko-zagorskoj županiji vrlo izazovan. Radi se o tome da nam je zemlja natopljena vodom, da kad na to dođu velike količine oborina, ona praktički nema gdje, a na ovim našim lijepim bregima ona samo dobije na ubrzanju, a onda to pridonosi naravno i odronima i klizištima. U svakom slučaju vremena za analizu će biti, vremena za i saniranje štete i analizu štete će biti. Vlada je kao i u svim krizama do sad uz sve hrvatske krajeve, uz sve hrvatske županije, gradove, općine, dakle tako ćemo biti i sa Zagorjem, sa Krapinsko-zagorskom županijom. Božinović je istaknuo da klimatske promjene koje se događaju na globalnoj razini neće zaobići Hrvatsku, zbog čega treba još više ulagati u sustav, ljude i nova rješenja. U Krapini je jučer održana cjelodnevna konferencija Invest in Zagorje u organizaciji Krapinsko-zagorske županije poduzetničkog centra, a u suradnju i sa Hrvatskom agencijom za malo gospodarstvo. Ona je za cilj imala prezentirati okupljenim investitorima i poduzetnicima kretanje u gospodarstvu te ih upoznati sa novim prilikama. Zagorje. Konferencija Invest in Zagorje donijela je bogat interaktivni program, renomirane paneliste i predavače, ključne poslovne igrače, investitore i predstavnike ključnih institucija. Program je bio podijeljen u nekoliko tematskih dijelova, a održana su i 2 natjecanja. Program nam je zaista bogat, šarolik, ponosni smo na svih 150 sudionika koji su nam se prijavili za sudjelovanje iz 104 tvrtke iz Republike Hrvatske. Zahvaljujem ovom prilikom i veleposlanstvu Republike Slovenije u Zagrebu koje nam se pridružilo u organizaciji ove konferencije i omogućilo nam da i naši slovenski kolege također podijele s nama iskustva vezana za investiranje i samu investicijsku scenu. A s obzirom na broj tvrtki
koji su se prijavili, broj poduzetnika koji su prijavili, paneliste koji će danas govoriti o svojim znanjima i iskustvima u poduzetništvu, uvjeren sam da će polučiti odličan rezultat i naravno ovo će biti tradicionalno barem jedanput godišnje. Jako mi je drago da mogu tu ime veleposlanstva surađivati na ovoj prvoj manifestaciji Invest u Zagorje. Mislim da je Zagorsko-Krapinska županija zaista izvrsni primjer koji pokazuje kakvo je bliska suradnja između Slovenije i Hrvatske. Naša, ne samo da smo između najvažnijih gospodarskih partnera, naša blagovna, robna i razmjena usluge u posljednjih godina zaista raste po 30-40% godišnje na rekordne razine. Konferencija je započela predstavljanjem učenika i učenica 7 srednjih škola s područja Krapinsko-Zagorske županije, koji su proteklih 5 mjeseci marljivo radili na rješavanju problema zdravstvene industrije u sklopu programa Kreiraj svoju budućnost. Ovo je jutarnji dio naše konferencije koji je bio Kreiraj svoju budućnost, koja je posvećena isključivo mladima, jel, sa ciljem da im približimo poduzetništvo. S jedne strane, s druge strane da im otvorimo mogućnosti maksimalnog angažmana u kreiranju politika, nuđenju rješenja i da oni osjete da mogu biti oni ti koji su nositelji promjena s jedne strane, a s druge strane da u popodnevnom dijelu poduzetnicima koji već rade na tržištu da im prezentiramo koje su još dodatne mogućnosti investiranja na području Krapinsko-Zagorske županije. Apsolutno, dakle i ispred poslovnog kluba Skup za Zagorje, koji je suorganizator, podržavamo sve takve inicijative i u njima aktivno sudjelujemo, jer smatramo da su to prilike u kojima će se u međusobnoj komunikaciji prepoznati neke ideje i prilike za investiranje u Zagorju. Župan je napomenuo kako se gospodarstvo u Zagorju brzo mijenja, te kako danas treba gledati na vrstu investicija koja će se omogućiti na području županije. Međutim, sada smo već došli u poziciju da možemo i moramo birati koje investicije su pogodne za gospodarstvo Krapinsko-Zagorske županije i za razvoj gospodarstva Krapinsko-Zagorske županije, jer mi smo zbog naše industrije koja je bila specifična, puno radnika zaposlenih u tekstilnoj industriji i kožarskoj industriji, imali vrlo niske plaće. I još smo tamo početkom 2012. 13. godine bili na 16. 17. 18. mjestu tu prema prosjeku plaća. U Republici Hrvatskoj danas smo na 5. mjestu, a to je zbog toga što se mijenja struktura gospodarstva i idemo na gospodarstvo koje pruža veću vrijednost. I zbog toga je ova naša konferencija danas Invest in Zagorje, da pošaljemo poruku investitorima da su se neke stvari u Zagorju promijenile i da nikada više neće biti iste, ali da se mijenjaju na bolje. Župan je napomenuo i kako mnogi gospodarski subjekti na području županije sami provode investicije, ali je istaknuo i važnost investiranja u područja pomoću kojih se drži korak s napretkom. Tehnologija poput IT industrije. To je snaga i to je kvaliteta našeg gospodarstva i to je ono što mi zapravo želimo. Naravno, to su pametna inteligencija, to je informatizacija, to je robotika, to su sve stvari koje su neminovne da bi držali korak sa naprednim zemljama svijeta. Mi sigurno tu želimo biti. Na kraju, od strane organizatora, najavljena je druga konferencija Invest in Zagorje, koja će se održati sljedeće godine, a sve s ciljem kako se ne bi dogodila stagnacija ulaganja kao i razvoja zagorskog gospodarstva. Iako je dosadašnja suradnja općine Brdovec i vjerske zajednice s tog područja bila na visokoj razini, posljednje izdanje župnog listića ipak je ostavilo malu mrlju. Općina je naime prozvana u nekoliko točaka koje je komentirao sam načelnik. Načelnik Brdovca Alen Prelec osvrnuo se na neke od prozivaka upućenih općini koje su izašle u župnom listiću župe Svetog Vida mučenika Brdovec. Kako je sam istaknuo, ostao je zatečen pročitanim jer smatra kako je međusobna suradnja bila više nego dobra. Pa evo, meni je žao zbog tog listića kojeg sam dobio i ja moram priznati da je dosadašnja suradnja po meni bila jako dobra.
od početka kad je evo župnik došao kod nas. Ja se stvarno trudim, ali moram reći da suradnja je potrebna na više razina. Na razinu treba dovesti da razgovaramo, da zajednički planiramo, da pokušavamo raditi zajedničke projekte i razgovarati. Zbog čega je to izostalo sa možda one druge strane, ja ne znam, to je najbolje pitati drugu stranu, ali ako se općina doživljava kao nekog gdje se zatraži novac, a onda se taj novac ne dobije, onda se stvarno doživljavam kao da sam bankomat, a da nekakav dijalog i razgovor tu i ne postoji. Župnik je istaknuo kako su najveće sakralne vrijednosti na području općine u lošem stanju, što zbog potresa, što zbog neodržavanja, te im je nužna obnova. Tako je, da, eto, u kapeli Svete Barbare koja se drži crkve Svetoga Vida, to je nešto najvrijednije što imamo u našoj župi i šire, te štukature iz 17. stoljeća, nažalost, evo, dotrajale su isto tako, godinama nisu obnavljene, nisu održavane, počeli su se lomiti komadići, isto tako otpadaju, pa je kapela nije više ni sigurna za vjernike, ali evo, nadam se da ćemo, konzervatori su shvatili to ozbiljno, doći će na teren i nadam se da ćemo to sanirati što prije i započeti isto tako potrebnu restauraciju. Osvrnuo se i na sličnu situaciju sa kapelicom u Laduću. To je opet priča za sebe, tako je, to je isto zahtjevno, tamo je potres učinio dosta štete, problem je bio što kapela nije pod zaštitom bila konzervatorskog zavoda, to su sada naknadno učinili, tako da nismo mogli povući sredstva iz konstrukcijske obnove iz europskih fondova, tako da eto, sve nekako nam ne ide na ruku, ali mislim da vrijedni ljudi ovoga kraja, ove župe, naši župljani i mnogi drugi, da će i otvoriti srce i, kako se kaže, novčanike i pomoći da ponovno blistaju ovi naši objekti, a i tu su isto, vjerujem, i naša lokalna zajednica, županija i država isto tako da će. Kako se ističe u listiću, općina ne želi pomoći obnovi sakralnih objekata na svome području koja su bila u lošem stanju. Spominje se i kako župa nije primila 13.200 eura, za koje pak u općinskoj brošuri piše da je osigurano za istu. Pa dobro, piše stvarno nešto što uopće ne stoji. Znači 13.200 eura je predviđeno za udio sufinanciranja upravo u projektu koji sam govorio, koji smo kandidirali prema fondu i koje očekujemo odgovor ili neki drugi fond, ali vi da bi mogli projekt sufinancirati morate imati ga predviđen u proračunu općine. Mi smo ga predvidili, nismo ga ni potrošili, niti je to novac koji tamo negdje čuči, nego to je dio proračuna koji je planiran za sufinanciranje projekta obnove crkve. Obnova crkve će koštati vjerojatno jako puno, to vi vidite u kakvom je stanju, ne tako lošem, ali treba stvarno jedna sveobuhvatna obnova i zbog toga postoji jedan proračunski dio koji je predvidio tih 13.000 eura i to sam evo i rekao našem župniku. Međutim, da li me krivo shvatio ili krivo to protumačio, ja ne znam, ali to nije novac koji smo mi potrošili, nego je novac koji je planiran za obnovu crkve. Načelnik je odgovorio na točku u kojoj se ističe kako je općina oduzela zemlju župi bez naknade i proglasila je javnim putem koji to nikad nije bio. Pa evo i to sam govorio župniku. Znači, mi smo po zakonu o komunalnom gospodarstvu snimili naše ulice i puteve. I tu je postao jedan put, evo baš nasuprot crkve, to je odvojak ulice Pavla, odvojak ulice ove naše u Javorju, koje je faktički put, cesta koja dolazi do kuće gdje ljudi stanuju. I u taj dio zemljišta, crkvenog zemljišta od 5000 nešto kvadrata je bio dio tog puta u naravi koji se koristio. Mi smo to snimili i pretvorili u javni put kao što je normalno. Jer da bi mogli ga asfaltirati, da bi mogla kanalizacija doći do njih, vi morate imati javne puteve. I u tom slučaju smo mi evo u taj put pretvorili u javno dobro i od tih 5600, 300, 600 kvadrata je izuzeno 200 i nešto kvadrata, znači jedan zanemarljivi mali dio za javni put. Načelnik je na kraju istaknuo kako treba razgovarati i surađivati kako bi se navedeni problemi riješili. Da treba obnovu, radit ćemo na obnovi, treba surađivati, treba razgovarati, a ne evo samo očekivati da općina bude određeni bankomat, jer kad novac se ne dobi po željama, onda u stvari se smatra da nema suradnje. Evo, ja vjerujem da će to biti u budućnosti u redu, ja ću se potruditi, a sad evo, za dogovor je potrebno dvoje.
Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. posumno je u Domu udruge specijalne policije ratnom ministru obrane Gojku Šušku dodijelila priznanje junak Domovinskog rata. Predsjednik Udruge hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91 ističe da je u stvaranje Hrvatske države bivši ministar Gojko Šušak bio uključen od prvog dana. Ova mu je udruga stoga posmrtno dodijelila priznanje junak Domovinskog rata. Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. ali u suradnji s drugim udrugama. Evo, mi to organiziramo tradicionalno. Želimo naprosto da se ne zabave ljudi koji su zaslužni za stvaranje Hrvatske države. Ali međutim, tih ljudi koji su zaslužni ima iznimno mnogo i teško vam je mi kao udruge da sad svima dodjeljujemo. Onda povremeno, evo ga, dodjeljujemo jedno takvo priznanje, ovog puta poslovno dodjeljujemo ratnom ministru Gojku Šušku. Dodjeljujemo iz razloga da se ne zaboravi, da se o njemu govori, jer je to čovjek koji je stvarao Hrvatsku vojsku, koji je bio ratni ministar obrane, čovjek koji se zalagao za mir. Jednostavno, prošle su godine, prošle su vremena i mi sami vidimo da ljudi pomalo zaboravljaju, a mi hrvatski branitelji ne zaboravljamo. O važnosti priznanja junak Domovinskog rata govori što su govornici i sudionici bili mnogi prijatelji i suborci Gojka Šuška. Tako je početkom svibnja bilo i u Lisinskom. Iznimno mi je drago da se ta komemoracija održala povodom 25. obljetnice od smrti moga pokojnog oca. Mislim da je lijepo se ponovno prisjetiti svi skupa doprinosa ne samo njegovog, nego cijelog ovog naroda u stvaranju ove danas slobodne nam Hrvatske u kojoj svi skupa uživamo. Evo, meni je drago da je moj otac bio jedan sudionik, da sam ja svjedok toga vremena. Drago mi je da sam tu danas, evo, i da se ponovno možemo prisjetiti. Iznimno sam ponosna na njega i cijelu njegovu ostavštinu i to je sve što imam za reći. Njegov doprinos u ratu je nemjerljiv. Bez Gojka Šuška ne bi bilo Hrvatska država. Predsjednik Tuđman je puno lutao u biranju ministara, tek kad je došao do ministra Šuška, ovdje je dobio pravo srednika. Ali nažalost, 25 godina je trebalo da neko se osvijesti i da kaže, mi smo imali prvog potpredsjednika HDZ-a, ministra obrane pokojnog Gojka Šuška i da bi mu napravio onakav veličanstveni skup. U moje ime, jako je kasno, hvala im velika. Ja ne znam ni zašto je prošlo 25 godina, to je već trebalo biti davno ranije. Evo, ali bolje ikad nego nikad. Uglavnom, čast mi je da sam danas nazočio ovom događaju i na kraju krajeva i da sam predstavljao Skupštinu grada Zagreba na danu kad smo se sjetili lika i dijela pokojnog ministra obrane, gospodina Gojka Šuška, koji je svakako jedan od najzaslužnijih ljudi za uspostavu i Hrvatske države. Među mnogim su drugima govorili i sudjelovali bivši generali Ivan Tolj, Ljubo Česić i Rahim Ademi, te Ivan Slačanin, Zorica Gregurić i Danijel Borović. Ako niste znali, o ograđenoj površini pored staze za bicikliste uz željezničku prugu od Brdovca prema Šenkovcu, o istoj ste mogli saznati putem informativnih ploča. Puno više pak mogli ste saznati i na predavanju. Ograđena površina od 22.000 kvadratnih metara pored staze za bicikliste uz željezničku prugu od Brdovca prema Šenkovcu antičko je arheološko nalazište na kojem se istraživanja provode od 1980-ih, a u još većoj mjeri od 2000-ih godina. Radi se o vili iz razdoblja 1. do 4. stoljeća, kulturnom dobru i rijetkom primjeru stambeno-gospodarskog kompleksa ladanjske arhitekture u kontinentu. Hrvatskoj. Već nekoliko godina u nizu koristimo različite geofizičke metode kojima želimo utvrditi arheološki potencijal na području antičkog lokaliteta Drenje Laduć, za koje je poznato pre svega preko arheoloških istraživanja da se radi o rimskoj vili rustici. A naš je zadatak preko arheološke geofizike dopuniti tlocrtni uvid u tlocrt i površinski obim
ove velike antičke građevine. Taj dio koji je geofizičkim istraživanjima bio 2003. 600 kvadrata, dakle to sam, dok sam još radio, to sam istražio, ali onda se ovo odlučilo da se ovo dalje geofizičkim istraživanjima istraži do kraja, da se točno vidi, jer bez tih metoda ne možemo više raditi. To je ključno danas. Od 2017. do 2022. godine arheolozi i geolozi proveli su niz istraživanja, snimanja i iskapanja. Ono što su radili tijekom posljednjih nekoliko sezona na ovom su predavanju predstavili javnosti. Vila Rustika je bila nedvojbena. To znamo pre svega na osnovu arheoloških istraživanja, odnosno fizičkog pristupa sa arheološkim iskopavanjima. Mi smo to samo nadopunili tlocrtom površine koja arheološki još nije bila istražena. Do sad smo istražili arheološkom geofizikom otprilike hektar i nešto. Očekuje se da je veličina vile bila, teško procijeniti koliko, ne, ali je bila barem 2 hektara, a možda i značajno više, zato jer neke površine momentalno nisu dostupne za geofizička istraživanja, tako da to u kraće vrijeme nećemo moći saznat, ali u svakom slučaju ćemo istražiti površinu koja je dostupna, znači unutar zagrađenog prostora koji se više ne primjenjuje za poljoprivrednu obradu. Neko je ostao travnjak koji općina redovno održava, tako da su to optimalni uslovi za geofizička istraživanja, a na susjedne parcele ćemo se preseliti ako bude potreba za tim na osnovu tih rezultata i ako će se dobiti sve dozvole i sve potrebno za takve radnje. To je vrlo važan jedan lokalitet. U selu Drenje ima najviše ostataka. Tu je očito bila jedna nasobina koja ima veze preko Save i Ribnica, gdje je bila Romula, znači mjesto, jedna stanica rimska, koje je registrirano u toj najstarijoj karti. U Drenju iz velika nasobina bila, to smo ustanovili još 80. godina. Samo je nemoguće istražiti kad su tu selo, kuće, možete jedan dio, dalje ne možete. Ali treba i dalje paziti gdje god nešto netko nađe, neka arheolozi dođu, neka istraže koliko mogu, neće rušiti kuće ili bilo što, ne? Predavanje iz kojeg su se mogli saznati ekskluzivni rezultati geofizičkih snimanja i iskapanja onih kojih na nalazištu Drenje Laduč vode održano je u kinodvorani u Brdovcu. Javna ustanova Zeleni prsten Zagrebačke županije održala je tiskovnu konferenciju povodom predstavljanja projekta Spasa barske, stop za invazivne kornjače. Problemi koje invazivne vrste uzrokuju predstavljeni su ispred ribičkog doma u Rakitiju. Cilj projekta Spasa barske, stop za invazivne kornjače je zaštita barske kornjače, ali i uklanjanje invazivnih vrsta kornjača koje ih ugrožavaju. Ovdje danas ćemo se baviti sa temom invazivnih kornjača koje nisu krive što su tu gdje jesu. To su kornjače koji su nažalost pustili u prirodu neodgovorni vlasnici. Kornjače koje su bile nečiji kućni ljubimci, koje su živjeli u zaštićenim uvjetima, dobivale hranu, imale terari, imale rasvjetu koja im treba, ali u nekom trenu ljudi jednostavno odluče da li zato što se ne mogu brinuti o životinji ili zato što se nisu dobro raspitali šta ta zapravo životinja znači, koliko skrbi ona zahtjeva i koliko dugo ona živi, u nekom trenu ju odluče pustiti, vrlo često i uz nekakvo obrazloženje da će njoj u prirodi biti lijepo. Čućete od kolega koji su na tu temu puno stručniji od meni, to nije tako. Te životinje se isto u toj prirodi moraju snaći. Priroda nije uvijek zaštićeno i lijepo mjesto. Glavni cilj je zapravo vidjeti kakvo je stanje sa našom zavičajnom barskom kornjačom i nju zaštititi u prvom redu, a sve to kroz različite aktivnosti i minimaliziranje utjecaja ovih
invazivnih stranih vrsta, u ovom slučaju kornjače Trachemis scripta, odnosno provoditi edukacijske aktivnosti sa vrtićima, školama, pripremit ćemo različite promotivne materijale, a isto tako surađivat ćemo i educirat ribiće koji su ovdje svakodnevno i također imaju problema sa ovim invazivnim stranim kornjačama prilikom ribolova. Jedan od načina kako se misli odstraniti invazivne kornjače je postavljanje sunčališta. Ovo tu je jedno takvo sunčalište. Sunčalište se sastoji od nekakve šuplje PVC cijevi kako bi moglo plutati na površini vode. I sa strane se stavljaju nekakve kore od drveta koje omogućuju da kornjača može se popesti na to sunčalište. Također jedan bitan dio sunčališta su poprečne daske koje mogu biti klimave, a mogu biti i statične. Poanta je u stvari kada kornjača dođe gore na to sunčalište da ta klimava daska omogući da ona padne u ovaj tu središnji dio. I taj središnji dio u stvari možemo nazvati nekakva zamka. To je mreža iz koje onda kornjača ne može više izaći van. Osnovno pitanje je zašto bi u stvari kornjače dolazile na to sunčanje. Odgovor je njihova genetika, odnosno one imaju taj nagon za sunčanjem zato što su kornjače kao i svi ostali gmazovi hladnokrvni organizmi. Ovakva sunčališta, osim Trachemis scripta, odnosno invazivne vrste crvenuhe kornjače, može se uloviti i barska kornjača zato što tu na jezeru Rakitija dolazi, znači, ta naša autohtona vrsta. Bitno je napomenuti da sunčališta su u potpunosti neinvazivna metoda, znači ne dolazi do nikakve smrtnosti kornjača. Sve kornjače koje upadnu izvade se neozlijeđene van. Ulovljene invazivne kornjače zbrinut će se u Zoološkom vrtu grada Zagreba. Mi smo prošle godine završili projekt Gradski prozori u prirodu, gdje je prvo Maksimirsko jezero koje mi upravljamo, napravljeno je toga prihvatilište upravo za crvene uhe i žuto uhe kornjače, invazivne vrste, koje je tradicionalno ne samo u Rakitsko jezero, ali čak i, ja bih rekao, najveća koncentracija njihovog odbacivanja je u Maksimirska jezera, pa je tako napravljeno, osim obnove tog prvog jezera, jedna posebna okapnica da oni neće moći izlaziti, pa se nadamo da ćemo ih i sa drugih Maksimirskih jezera moći zadržati u tom prihvatilištu. A sam broj jedinki, primjerice u trećem Maksimirskom jezeru, se od 2006. do recimo danas povećao za 3 puta. Dakle, to je stvarno jedan rast koji ide. I ono što je dobro, to je da smo u sklopu projekta Gradski prozori u prirodu izradili akcijski plan upravljanja crvenuhom kornjačom na području, na zaštićenim područjima grada Zagreba. I sad kad su se zapravo stvorili preduvjeti da se te jedinke zapravo mogu zbrinuti u prvom Maksimirskom jezeru, kao što ste čuli, sad zapravo pristupamo i nekakvim konkretnim aktivnostima, odnosno smanjenju broja tih jedinki u prirodi, kako bi se zapravo spriječila mogućnost da oni iz Maksimirskih jezera ili iz drugih nekih zaštićenih područja grada Zagreba da mogu nesmetano otići u prirodu gdje mogu napraviti veliku, veliku štetu. Pojava crvenouhih kornjača bitno je ugrozila i ravnotežu u jezeru Rakitje. Dogodila se eksplozija populacije crvenouhih kornjača i sada je to postao ozbiljan problem. Kako one gravitiraju u našim mrjestilištima, mi to zovemo, znači to su dijelovi pličaka ili pličih voda, a tu se i riba mrijesti, oni se direktno ugrožavaju, znači onu ribu u začetku, u mrijestu malu ribu, i to nam bitno ugrožava osnovno funkcioniranje našeg sistema. Tako da pokretanje ovog projekta mi promatramo kao jednu spasonosnu inicijativu da svi skupa to svedemo na najmanju moguću mjeru i da se ponovo vratimo onim osnovnim poslovima koje i zadovoljstvima koje moramo i dalje raditi. Ante Mandarić za kraj u ime Zagrebačke županije naglasio važnost ovakvih projekata koji se financiraju sredstvima Europske unije, a Zeleni prsten Zagrebačke županije je predvodnik među javnim ustanovama što se tiče broja projekata koje se bave invazivnim stranim vrstama. Sutra se na području Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju mjestimični pljuskovi. Najviša će jutarnja temperatura dosezati 11, dnevna 18 Celzija.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.